U Gradu se osjećam super, jer ja Goraždu volim, Goraždu se uvijek vraćam. I Goraždu se osjećam ja, i Goražda je moj grad, ja sam njegov. U državi ne znam, osjećam se bespomoćno. Ne znam da li država zna za mene, ne znam da li ja znam za nju. U zajednici sam OK. Osjećam se nesigurno zbog toga što obrazovni sistem nije baš u potpunosti kako treba. I nisam baš siguran u školama da li je to stvarno što ja želim da znam, što želim da učim. Ponekad se osjećam kao vizija i kao da možemo napraviti, kao da smo već napravili određene korake koje vode ka budućnosti, a nekad se osjećam kao da sam zatvorena u neku kutiju ograničenja, predrasuda i slično. Osjećam se totalno, ne znam, zbunjeno. Ne znam gdje bi šta bi radio, nemam nekog cilja. Osjećam se super, a mislim dobro, a u mom gradu i zajednici još bolje. Iako kako starim, vjerovatno će se to promijeniti, pa se neće osjećati tako dobro. Pa, na izgled, u ovoj državi mi mladi se činimo kao da smo nebitni sami sebi u očima, mislimo da ne možemo te neke stvari promijeniti, ali ja ipak mislim da mladi su jedini koji mogu promijeniti ovu državu na onaj način kakva država treba da bude. Osjećam se kao da moj glas nije bitan, kao da nije bitno bilo šta što ja radim, zato što sam srednju školu, zato što nisam na nekoj bitnoj funkciji. Osjećam da sve ovo što mi radimo nije dovoljno dobro nekim ljudima i osjećam se kao da sam podređenom položaju. Osjećam se jako, snažno, odlučno i hrabro, kao tiha voda. A zna se šta se u narod kaže, tiha voda brije groni. Genijal. Bravo, odličan. Genijal. Boga. Osjećam se bezveze. Osjećam se nevidljivo. Osjećam se da niko ne čuje ono što ja imam da kažem. Nebitno ukoliko je to bitno ili nebitno, konkretno ili nekonkretno, to niko ne čuje i niko ne uvažava. Još uvijek se osjećam dobro, ali bojim se da ću se za koju godinu osjećati loše. Eto. Šta bi mogao biti razlog? Jer nisam još uvijek postao rob ovog sistema, ali ako upadnem u njega, onda ću se osjećati loše, vjerovatno. Osjećam se super, cool i prejako. Sjebano. Totalno. Pa ja imam cilj da mijenjajući sebe promijeni svijet. Znači, budi promjena koju želiš da vidiš u svijetu. Naravno, promijenio možda i način medijskog izražavanja, čitav medijski prostor. Ja smatram da previše truju nekim nepotrebnim informacijama, a prave stvari zapostavljaju. Šta je promijenila? Promijenila bi obrazovni sistem. Na način da mi možemo da biramo predmete koje mi želimo da učimo, a ne one koji nam taj sistem nameće, i da svako se pronalazi onom gdje želi i da svaka škola, svaka grana umjetnosti ili svaki fakultet bude jednako cijenjen. Promijenila bi mnoge predrasude kod ljudi. Prvo bi pokušao promijeniti obrazovanje. To mi nekako izgleda kao najpotrebnije da se promijeni, taj sistem obrazovanja. Da bude obrazovanje usmjereno i da ide prema nekom smjeru, a ne da učimo nabacano toliko stvari i da ne znamo, da ne možemo da se pronađemo u tome obrazovanju, u tom sistemu. Puno stvari. Ovo, pokušavam prvo sebe da mijenjam, jer opet često naglašavam, puno se lažemo, lažem i ja, lažemo se svi, pa neozbiljno. Sastav mozgova, kao i njihov cjelokupan mehanizam. I kod sebe i kod drugih. Pa vidi, ja bi prvo protjerao sve Srbe. Pa bi onda protjerao sve Hrvate, pa bi onda protjerao i nas muslimane, sve. I doveo neke normalne ljude da ovdje žive, da uživaju ovoj ljepoti. Ako i kako moguće, promijenila bi celokupno razmišljanje pojedinih ljudi. Nažalost, to je većina. A također ukinula bih društvene mreže. I predlažem da kogod želi promjenu bilo što treba krenuti od sebe, kao pojedinac. Prvenstveno promijenila bi tu celokupnu ljudsku svijest i taj naš mentalni sklop našeg naroda, sve te predrasude koje postoje, da to sve iskorijenimo i uništimo. Način razmišljanja, ukinula bih demokratiju. Pa na
na konkretno odgoj djece koja su još u obdaništima. Djeca nauče do razne stvari koje bi trebale. Nego sve tehnologija, telefoni, nema igre na ulicama. Svašta nešto, da ne nabrajam. No, ja mislim da u Bosni i Hercegovini ima budućnost. Mislim, mi treba da izgradimo tu budućnost za sebe. Mi treba da izgradimo taj potencijal, te poslove. Ne trebamo nigdje da idemo, trebamo da izgradimo državu. Jer ako odemo, mladi ako odu, onda ova država nema smisla, nema svrhe postojati. Bosna i Hercegovina je veliki potencijal, samo to mi ne znamo još da iskoristimo. Bojim se da će vam budućnost morati biti kakva takva, ono. Na nama je da je izgradimo, da nam bude lijepo, da nam bude bolje, ali bojim se da ne možemo puno tucati, dok je ovako kako jeste. Ja mislim da to sve ovisi od osobe do osobe, konkretno za cijelu našu državu. Svi mi moramo znati sami izgraditi svoju državu, ukoliko mi budemo sposobni da izgraditi svoju budućnost, ukoliko budemo sposobni da izgradimo svoju dobru budućnost, možemo. Ukoliko nam bude sve jedno, i državi će biti sve jedno. U ovom gradu nema, državi, ne znam, baš možda ima. Zašto ne? Bravo. Imaš neku poruku za mladi? Nema. Naravno, nema. Ja se vodim onom, ne pitaj šta država može učiniti za tebe, nego ti za državu, šta možeš učiniti. Njemačka nije napravila Njemce, nego Njemci Njemačku. Hvala. Ja mislim da za mene nema i ja bih napustila Bosnu i Hercegovinu. Za mene nema, a za druge možda. Tako da će otići iz Bosne. Komplikovano, Boga. Jer onaj... Pokušavao sam, bio sam pozitivan. Kako vrijeme izmiče, sve je teže i teže. Trudim se, ali ima budućnost, ali baš se moram potruditi da budemo dio te budućnosti. Mislim da u ovoj državi nema budućnost za mene. Treba bježati iz Bosne. Nema. Nikak. Ja sam već odavno otišla. To je to.